godinama sputavam mnoštvom regula i zakonskih ograničenja, u posljednje vrijeme postepeno skidajući sa sebe i određene ideologijske stege. Poduzetnički duh u nas, dakako u novim promijenjenim društvenim okolnostima, sve uspješnije naznačuje putove i otkriva mogućnosti našeg privrednog razvoja. U turizmu je, na primjer, sve više nosilaca inicijativa i svakako ljudi koji ostvaruju te inicijative. U samostan Svetog Duje, ovdje u kraju na otoku Pašmanu, do sada su turisti dolazili isključivo da bi razgledali kulturno-povijesne znamenitosti ovog spomeničkog kompleksa starog oko 600 godina. Od ovoga ljeta samostan u jednom svom dijelu zgrada ponudit će turistima jedan vrlo ekskluzivan i kvalitetan smještajni prostor. Samostan ima određeni prostor koji je bio do sada neiskorišten. Samostan ima dosta prostora koji nije bio iskorišten. U zadnje vrijeme mi smo uspjeli, zahvaljujući Zavodu zaštite spomenika kulture iz Zadra i općini iz Biograda, jedan dio renovirati. I danas mi smo spremni taj dio iznajmiti gostima koji dolaze u naš samostan da bi tu proveli svoj godišnji odmor. I o kakvom se smještaju radi? Mi tu idemo na obiteljske smještaje, da iznajmimo obiteljima koji bi tu doprinijeli za izgradnju našeg samostana, ne sa velikim cijenama, nego sa normalnim cijenama, dosta možda manjim nego u društvenim smještajima, jer kako sam rekao, mi smo još tek u početku u razvoju turizma, tako da ne možemo još računati sa najboljim smještajima ovdje. Kako se ova nova funkcija samostana uklapa u njegovu dosadašnju kao jednog spomeničkog kompleksa? Pa eto, kao što fra Ivan kaže, samostan još uvijek ima izvornu funkciju, znači još uvijek samostan. Međutim, redovnika naravno nema više onoliko koliko ih je bilo kroz povijest. Da kažemo da ih ima samo dvojica, a soba ima i previše, ima gotovo 20. Prema tome, mi mislimo, konzervatori naravno, da ovakav sadržaj ni u kom slučaju ne remeti, odnosno ne narušava izvorni značaj ovog objekta kao spomenika, a također, a to što se slaže i provincija Sveta Jeronima, njegovu funkciju. Što više, ulažući sredstva u obnovu spomenika kulture, društvena zajednica računa na to da ako postoji vlasnik spomenika, da vlasnik spomenika poslije nađe načina na koji treba taj spomenik i dalje održavati, jasno. Jer time što je on obnovljen, što je recimo restaurirao, ne znam, jedno samostansko krilo ili obnovljena crkva ili postavljena riznica na jedan adekvatan način ili restaurirana umjetnina u njemu, da je on zapravo jednom zauvijek završen. Nego njega treba kontinuirano održavati. Znači li to da će od ovih prihoda moći jedan dio ići na održavanje? Da, upravo tako. Mislim, to je zapravo gotovo idealni način, pogotovo zbog onih svih uvjeta koje malo prije čusmo, da se jedan takav spomenik adekvatno održava. Što više, mi smo upravo i sa samostanskom zajednicom sačinili projekt. Po kojem projektu smo, tako reći, čak fizički odijelili ovaj dio koji će se iznajmljivati turistima, a posebno naglasivši onaj dio koji je spomenički najatraktivniji za posjetioce, odnosno za jednu drugu vrstu selektivnog turizma, a to je ta zapravo uživanje, ja bih tako nazvao, odnosno upoznavanje naših kulturno-povijesnih vrijednosti, prije svega je to klaustar, riznica, refektori i crkva samostanska. Nedvojbeno da su nam u turističkoj privredi, kao u ostalom i drugdje, potrebni odvažni potezi. Gostima koji će ovoga ljeta boraviti u hotelima radne organizacije Ilirija u Biogradu na moru, bit će na raspolaganju po prvi put između ostaloga čak 14 novih teniskih igrališta. Zamisao je nastala znatno prije, no priča o tome da se u zapadnoj Europi, ako ste trener tenisa, ne morate izdavati za kakvog teškog azilanta da biste odmah dobili dozvolu za rad i boravak. Uz lijepu biogradsku marinu, hotelsku lučicu, novo sagrađeni bazen i ostalo, ova igrališta, koja se grade u budućem sportsko-rekreacijskom centru u prekrasnoj šumi Soline, zacijelo će više privlačiti evropske turiste. Postepeno utjecati i na promjenu strukture gostiju, produžiti pred i po sezonu.